Niti je zgodno nama baviti se politikom i obećavati vam, niti je zgodno vama iz izbora u izbore slušati predizborna obećanja, ali tu smo gdje jesmo. Mi smo večeras ovdje pred vama da vam se ponudimo, da zatražimo povjerenje, a vi ako vjerujete da iziđete na izbore i da na taj dan jedini kada vi imate moć pošaljete ovu lošu hrvatsku politiku u povijest. Ja sam siguran da zajedno, vjerujući jedni u druge i sinergijom kakva se jedino može dogoditi u zapadnoj Hercegovini, a to pokazujete večeras svi ovdje, možemo promijeniti. Stoga poslušajte što govorimo, razmislite o ovomu što govorimo i kad dobro razmislite i vidite, znat ćete da nismo isti. Kažu, ne postoji alternativa hrvatskom narodu u Bosni i Hercegovini, hrvatskoj lošoj politici. Ma ja ne želim biti alternativa, niti ovi ljudi žele biti alternativa. Mi želimo biti različiti, mi želimo biti potpuno na suprotnim stranama od ove politike. Ključna razlika između nas i njih je u ideološkoj pragmi, u ideološkom videopogledu, u ideološkom nazoru, u ideološkom odgoju. Mi nismo komunisti ni partizani. Mi nismo bili pripadnici ni UDBA ni KOS-a i nismo se presvukli 1991. godine i stali u pokrenje redove prve. Ko danas vodi hrvatski narod? Točno i široko želim reći tko vodi hrvatski narod u Bosni i Hercegovini. Vode ga oni čiji su djedovi pobili hercegovačke Franjevce, koji su ubili Pušića, koji su rastjerali ovaj narod. To su ti ljudi koji su bili najistaknutiji članovi komunističke partije. Pa je li vrijeme da mi njih lustriramo, a ne oni nas? 1991. godine je urađena suprotna lustracija. Trebalo je lustrirati te kadrove, a ne da oni danas nas drže u strahu, određuju ko je pravi Hrvat, ko nije pravi Hrvat. Lažu, lešinari manipuliraju. Kažu, želim ovdje o širokom reći. Grade koaliciju sa Seferom Halilovićem. Nikada i nitko takve koalicije od ovih ljudi neće raditi. Što god oni učine i napišu, sudit će im se jer lažu. To oni rade, a vidjeli ste ko je zamijenio biračke odbore sa Seferom Halilovićem i njegovom strankom. Da ja radim koaliciju sa Seferom Halilovićem, čiji je prvi rođak i susjed ubijen na Uzdolu. Da ja koji sam iz Rame, čiji su preci krv prolivali svaki rat, radim koaliciju sa ratnim zločincem. Nek oni odgovore gdje su hrvatski generali, gdje su najčasniji hrvatski sinovi. Kaže, podržaju ga hrvatski generali. Pa di su vam generali Hrvatskog vijeća obrane? Di vam je Mijo Jelić? Gdje vam je Glasnović? Gdje vam je Mića Lasić? Gdje vam je naš prijatelj Tuta? Ne, podržavaju vas samo logističari i nitko vas drugi ne podržava iz Republike Hrvatske. Puna su usta svima nama i nama ovdje hrvatskih branitelja, ali mi moramo upozoriti. Nismo imali prigodu rješavati njihove probleme, a kada je dobijemo vidjet ćete kako se rješavaju. Svaki dan mi dolaze iz Širokog Brijega, branitelji traže pomoć oko revizije, one jadne i mizerne invalidine koju su morali platiti novcem koji su zajmili, a sada im ti isti ljudi uzimaju to pravo. A kadrovi HDZ-a bih vode institut za medicinsko vještačenje i sve poluge vlasti drže. Pa hoćemo li promijeniti tu politiku? Ako ćemo je promijeniti, krajnji je čas jer nema više vremena. Nedavno vam je gostovao u Širokom Brijegu predsjednik federacije. Čudim se da je imao hrabrosti doći nakon nastupa u emisiji i kada kaže za generala Jelića da on ne zna gdje je. Ja znam i ja ću ti reći gdje je, odavde iz njegovog Širokog Brijega. Zatjerali ste ga i protjerali. Niste mu dali da se brani kao pripadnici armije Bosne i Hercegovine, jer vi obnašate vlast i Ministarstvo pravde na razini države i federacije. Imate presudan utjecaj na tužiteljstvo Bosne i Hercegovine. Zašto ne sude vas za kriminala, sude hrvatske branitelje za ono što nisu uradili? Gdje je Dario Kordić? Zašto vas ne podržavaju oni koji su godinama odležali za ono što je ta politika od njih tražila da urade? Ne, odrekli ste ih se i digli ruke od njih.
promijenit ćemo ih i promijenit ćemo odnos prema braniteljima. Posebno želim istaknuti večeras ovdje u Širokom Brijegu nekoliko gospodarskih stvari. Pa je li dosta više porobljavanja hrvatskog radnika, momka i curije da radi za 600 ili 700 maraka? Je li dosta više uzimanja samo istima i protjerivanja ove mladeži zbog koje sam posebno sretan večeras što je vidim u Širokom Brijegu u ovom broju? To je misija ovih ljudi da promijenimo odnos prema njima. Je li normalno 2018. godine da plaća u gigantima Širokobriješki bude 700 maraka? Nije i neće biti, jer ćemo zakonom nametnuti da ne može minimalna plaća biti manja od prosječne federalne plaće. Takav odnos prema Hrvatima i takav podanički odnos politike prema tim ljudima je rastjerao i Široki Brijeg, i Ljubuški i Postušje, i moju Ramu i Srednju Bosnu. Sve nas je rastjerao, vrijeme je da zajedno, ljudski iskreno, kršćanski i katolički, kako samo to mi Hrvati iz Bosne i Hercegovine znamo, pokažemo da možemo drugačije. A znate što je najgore? Što im nikada oprostiti neću? Ja, pa makar sam ostao. Neću im oprostiti strah. Strah koji šire među svojim narodom. Da se gleda u Širokom Brijegu tko s kim pije kavu. Jer smije netko s Ilijom popiti u Širokom kavu da ga ne vidi ovaj ili onaj. Pa to je vrijeme 50-ih godina. Vrijeme kada su, nažalost, očevi ovih koji danas vladaju to isto radili, imao mi našim ocima. Ja vas pozivam, promijenimo to, ne morate glasovati za nas. Ali ne dajte povjerenje više tima koji manipuliraju, koji kažu ponovo bit će kanal na hrvatskom jeziku. Ma neće biti dok god vi vladate, jer vam nije cilj kanal, cilj vam je manipulirati s nacionalnim interesima. Cilj vam je uzeti pozicije moći u financijama i pravdi. Što je sa gospodarstvom, što je sa poljoprivredom? Pa mnogi od vas su uzorali ovo kamenito tlo da bi posadili smilje. Što je država uradila? Digla ruke. Niti jedna poljoprivredna, niti gospodarska grana ne može uspjeti bez podrške države. Ali nema ministarstva poljoprivrede, jer ga ne žele. Ne žele i ministarstvo branitelja. Nuđeno im je. Podijelit će ministarstvo branitelja na komponentu Armije Bosne i Hercegovine i HVO-a. Dobro su ga podijelili. U Daytonu je zagarantirana financijska raspodjela sredstava bila 2,3:1. Znate kolika je danas? 12:1 za armiju Bosne i Hercegovine, a ista politika 12 godina, 20 godina vlada i traži krivca u meni. E neće ga naći u meni, ja vas pozivam da mi budete saveznici i da nama budete saveznici, da pokažemo da može i bolje i poštenije i časnije. Budući da sam ja završio i Franjevačku klasičnu gimnaziju i odrastao u katoličkoj obitelji kao i vi svi, i budući da je ovo koalicija demokršćanstva i pravaštva, imam pravo reći nekoliko rečenica i o našim crkvenim ocima, koje pozdravljam na poseban način i molim, preklinjem i kumim, da zauzmu ispravan stav, jer kroz povijest bez potpore crkve, bez iskrenog katoličkog svećenstva ne bismo opstali. Danas, nažalost, i u velikom dijelu crkve je prevladao materijalizam. Pozivam ih da shvate svoju misiju. Nema crkve bez naroda, a nema Hrvata u BiH bez crkve. Bosna i Hercegovina. Gdje je danas Bosna i Hercegovina i gdje je hrvatski narod? Hrvatski narod bije boj za opstanak u Bosni i Hercegovini, znajući težnje bošnjačke politike za puzajućim iseljavanjem Hrvata iz Bosne i Hercegovine. I uspijeva im, nažalost. Sve nas je manje i manje. Sve teže i teže su poruke od političkih stranaka iz Sarajeva. Ugroženi smo na svim razinama. Biraju nam predstavnike. Ne želim da oni biraju Hrvatima ni člana predsjedništva ni domove naroda. Isto tako ne želim da u Republici Srpskoj nam to radi. Ali koji je odgovor naše politike? Odgovor naše politike je podijelit će ministarstva financija, podijelit će javna poduzeća, podijelit će sve ono što će im donijeti osobnu dobiti blagostanje, ali ne mogu riješiti ni jedno nacionalno pitanje.
25 godina koaliraju sa SDA i sad će nekoga drugog optužiti da koalira sa bošnjačkim strankama. Danas su u 45 koalicija na različitim razinama HDZ, Bosne i Hercegovine, SDA. Pa je li vrijeme da podvučemo crtu? Je li vrijeme da kažemo i gospodinu Čoviću, odradio si svoju misiju, nisi položio, idi u mirovinu, odmori se, pusti gospođu Zeleniku, nek predstavlja ovaj hrvatski narod. 5 dana još ostalo. 5 dana još ostalo do izbora. Od širokog brijega želim poručiti da hrvatski narod ima samo jednog kandidata iz reda svoga naroda za predsjedništvo Bosne i Hercegovine. A sve one koji su odgovorni i vole ovaj narod, pozivam da se povuku i da podrže doktoricu Dijanu Zeleniku. To je odgovorno prema narodu i domovini. 600 smo se odricali Bosne i Hercegovine. Često smo i mi ovdje bili sebični. Moramo to priznati. Zaboravljali smo naše krajeve u središnjoj Bosni, u Posavini, u Sarajevu. Tamo žive naši sunarodnjaci. Nemamo se mi pravo njih odreći. Oni trebaju našu potporu i pomoć. Ako ne budemo vodili brigu o njima, isto se sprema nama i u Širokom, i u Grudama, i u Rami, i u Mostaru. Gore se brani hrvatski nacionalni interes. A u cjelovitoj Bosni i Hercegovini, gdje hrvatski narod mora biti ravnopravan, brani se državotvornost Republike Hrvatske i Hrvatske države. Ali neće se obraniti ako se odluke budu donosile u Beogradu i u Banja Luci. Mi se nećemo takvom politikom baviti. Ja, pripremajući ovaj program, a uvažavajući sve što sam malo prije rekao, svjestan odakle dolazim i tko najviše se u povijesti napatio i pretrpio za ovaj naš napaćeni narod, pripremio sam, odnosno pripremili smo u programu jedno obećanje koje je temelj našeg programa, naše politike i našeg odnosa prema Hrvatima u Bosni i Hercegovini. To je odnos prema obitelji i prema majci. Tko ne poštuje obitelji, ne poštuje majku, ne poštuje ni sebe, ni narod, ni domovinu. A gdje su danas naše majke, sestre, susjede, kume? Po Njemačkoj čiste, preslače i rade najteže poslove. Nisu ostali ovdje jer nisu mogli zbog onoga što sam malo prije rekao, zbog mizerne plaće i bogaćenja pojedinaca. I nisu ostali ovdje zato što ih vlastodržci nisu prepoznali. A ja vam jamčim, bez obzira što je to jako skupo, ako mi budemo u poziciji konstituiranja vlasti na razini Federacije Bosne i Hercegovine, države i županija, a vjerujem skupa sa generalima koji izlaze na ove izbore da ćemo i ovdje formirati vlast bez HDZ-a, ključno moje političko obećanje je pomoć majci rodilji koja rodi troje i više djece. Od 500 maraka do 860, kolika je prosječna plaća u Federaciji danas. Do 18. godine najmlađeg djeteta. Ogromno je to financijski jako zahtjevno, oko 300 milijuna maraka. Ali u Bosni i Hercegovini se ukrade 2 milijarde godišnje. Ja vjerujem, da ja garantiram da ja neću krast. Vjerujem da ovi ljudi neće i siguran sam u njih. Kada promijenimo te odnose, dovoljno je sredstava i za pomoć pronatalitetnoj politici, i za poticaje, i za zaustavljanje ovog egzodusa, pa nadam se, ako Bog dragi da, i povratak bar nekoga iz stranih zemalja, gdje vjerujte mi, koji je bio, zna da mu nije ugodno, budući da imam sestru, znam kako se osjeća. Za kraj. Rekao sam na početku, teško je političarima vjerovati. Ali vidite po nama da mi nismo ni konvencionalni, uobičajeni političari. Mi smo ljudi koji žele direktan kontakt s vama. Žele pitanje i daju odgovor. Ja sam spreman svakih pola godine doći podnijeti izvješće svakom od vas koji je imao hrabrosti doći. A posebno mi je drago još jedno što vidim ove mlade momke i cure, jer na njima ćemo ostati svi. Zbog njih se moramo riješiti straha. Zbog njih ne molim vas, nego tražim i zahtijevam. Iziđite 7. listopada na izbore. Dajte povjerenje ako nam vjerujete koaliciji Hrvatsko zajedništvo. Ali mijenjajte stvari. Ako ne glasujete za nas, glasujte za koga god hoćete, samo nemojte za postojeće koji su za ovo sve odgovorni. Glasujte za našu kandidatkinju za predsjedništvo. Ne treba vam u Širokom Brijegu objašnjava ko je Dijana Zelenika. Ako joj ja vjerujem, valjda joj i vi vjerujete.